U ovoj emisiji govorit ćemo o prosvjedu u Briselu i radionici za mlade u Torinu. Zajedno za bolju budućnost, ne štednji, da radnim mjestima za mlade. Ulagati u mlade ljude da bi se osigurala njihova budućnost. S obzirom da Hrvatska postaje članicom Europske unije, rastući problemi u ostatku Europe postaju i naši, ali i obratno. Upravo zbog toga Europska konfederacija sindikata organizirala je Europsku sindikalnu akciju 13. i 14. ožujka 2013. u Briselu za vrijeme Europskog samita zakazanog za 14. i 15. ožujka, gdje je svoj glas dao i Sindikat pomoraca Hrvatske. Tim od 7 ljudi iz redova Sindikata pomoraca Hrvatske otišao je na jednodnevni protest, među kojima je bilo i 4 novih članova sekcije mladih Sindikata pomoraca Hrvatske. Princip štednje na modelu europske ekonomije ne funkcionira. Očito jest da vodi gospodarstvo u recesiju, prisiljavajući najugroženije redove građana u siromaštvo. Europski sindikati nisu više jedini koji tvrde upravo to. Samo promjena ekonomskog i političkog upravljanja može pokrenuti rast u zapošljavanju. Europska unija treba nove političke smjernice i proračun rezerviran za oporavak posrnule ekonomije, investicije i stvaranje održivih radnih mjesta. Nezaposlenost je postala ne samo hrvatska, već i europska svakidašnjica, pa je tako u prosincu 2012. godine u Europskoj uniji 5.702.000 mladih ljudi u dobi do 25 godina starosti bilo nezaposleno. Potrebna su ulaganja u mlade radnike, njihovu obuku i pristup kvalitetnim radnim mjestima. Već drugu godinu održava se radionica koja okuplja mlade iz cijele Europe koji rade u prometnom sektoru. Ove godine radionica se održala od 12. do 14. ožujka u Torinu na Institutu Međunarodne organizacije rada. Ja sam Evelin Tot, radim u Međunarodnom centru za edukaciju Međunarodne organizacije rada u Torinu. Bavim se sindikalnom edukacijom već 7 godina na ovoj razini. Uglavnom radimo projekte za Europske sektorske federacije, uključujući Europsku federaciju transportnih radnika, gdje radimo jedan zanimljiv projekt za mlade 2013. godine i upravo sad održavamo jednu radionicu. Cilj radionice je raditi na komunikacijskim vještinama mladih ljudi i pripremiti ih za njihovo efikasno sudjelovanje na kongresu ETF-a u Berlinu u svibnju ove godine, kada će Europska transportna federacija formirati komitet za mlade radnike po prvi puta. Cilj ovoga projekta je potraga za rješenjem i jačanjem jedinstva mladih radnika, čija nezaposlenost unutar Europske unije raste svakim danom. Ključni problem, gorući problem, rekla bi, je problem nezaposlenosti mladih, gdje prema podacima Međunarodne organizacije rada u 2013. godini nezaposlenost mladih u svijetu dostići će 74 milijuna, što je oko 4 milijuna više nego 2007. godine. Dakle, trend je loš u Europi, trend je loš na razini cijelog svijeta. Nije samo problem nezaposlenosti mladih, to je samo vrh ledenjaka, kako mi obično kažemo. Tu je cijela vojska mladih ljudi koji rade privremeno, povremeno, koji rade, a ne primaju plaće, koji rade, a ne primaju naknadu za prekovremeni rad, koji rade na određeno vrijeme, prekarni radnici, nazovimo ih tako. Jako puno mladih radnika koji rade u neslužbenom gospodarstvu. Dakle, to je jedan veliki broj obespravljenih mladih ljudi i ono što je nama kao sindikalistima veliki problem, što primjećujemo da mladi ljudi vrlo često nemaju svijest o svojim pravima na radnom mjestu. S obzirom da je Sindikat pomoraca Hrvatske članom ove europske organizacije, te ćemo se u srpnju pridružiti kao država Europskoj uniji, i Sindikat pomoraca Hrvatske prisustvovao je na ovoj radionici. Motivirati mlade da se učlane u sindikate, da budu aktivni u sindikalnom životu, u sindikalnom radu, dakle dati im mogućnost da sami razvijaju svoje aktivnosti, da sudjeluju u tijelima odlučivanja u sindikatu sa svim svojim entuzijazmom, motivacijom, hrabrošću, borbenošću, sve ono što žele napraviti, jer danas mladi žele mijenjati svijet. Gledajte nas i u sljedećoj emisiji. Dobro more, dragi pomorci!